Što očekujete od novog čelnika SOE? Ne znam tko će biti novi čelnik SOE. Za sada se samo najavljuje produženje mandata na 2 mjeseca da se obave nekakve primopredajne radnje. Mislim da se ravnatelj SOE treba pridržavati ustavnih i zakonskih uvjeta svog rada, a onaj tko te uvjete krši trenutno je prije svega Andrej Plenković, ali ni Zorana Milanovića ne možemo poštediti od kritike. Naš ustav traži da se predsjednik države i vlada usuglase oko rukovođenja tajnim službama. Vidimo da to u praksi vrlo često ne funkcionira kako treba. To također pokazuje koliko je podkapacitiran do sada bio naš Ustavni sud, jer na ono što su glavna kršenja ustavnih načela od strane nositelja državne vlasti, eto, Ustavni sud se nikada nije upuštao čak niti u kritiku ili nekakvo upozorenje Hrvatskom saboru da bi možda neka pravila trebalo mijenjati ako već nismo u stanju stvoriti sustav koji će natjerati državnu vlast da se pridržava pravila koja se specifično na njih odnose.